došli na kanal Kvantni um. Kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Naš veličanstveni Nikola Tesla, najveći um svih vremena, je rekao da ako poznajete veličinu brojeva 3, 6 i 9, imat ćete ključ univerzuma. Šta je on time htio da kaže? Da li je on pronašao neki kod univerzuma? U ovom videu ću vam objasniti zašto je Nikola Tesla to rekao. U ovom videu saznaćete kako je naš cijeli svemir kontroliran brojevima 3, 6 i 9 i kako su prisutni ti brojevi svuda u svemiru. Saznaćete također kako 3, 6 i 9 prezentiraju svijet viših dimenzija, dok ostali brojevi pripadaju našem trodimenzionalnom svijetu. Raspravljat ćemo također o tome kako je broj 9 kontroler svih ostalih brojeva i kako može kontrolirati čak prostor i vrijeme. Ovdje ću pružiti mnoge matematičke i fizičke dokaze i primjere kako je broj 9 prisutan svuda i da je kontroler svih ostalih brojeva kao i svemira. Naš svemir je tako matematički kao i sve ostalo u prirodi. On je vrlo simetričan i slijedi matematičke obrasce koje možemo vidjeti u obliku zlatnog presjeka i Fibonaccijevog niza koji su prisutni u gotovo svim stvarima u prirodi. Sve se sastoji od čestica, a ako idemo dublje na mikroskopskoj razini, dopiremo u kvantni svijet koji je čista matematika. Sva živa bića na ovome svijetu sačinjena su od ćelija. Više ćelijski organizmi nastaju diobom jedne ćelije. Jedna se ćelija dijeli na dvije ćelije. Dvije ćelije na četiri ćelije, 4 na 8, 8 na 16, 16 na 32, 32 na 64, 64 na 128 i tako dalje. I tako nastaju svi živi organizmi. Pokušajmo matematički razumjeti niz koji možete ovdje vidjeti. Ovdje, kao što vidite, je niz udupljavanja brojeva, počevši od broja jedinice, kao 1, 2, 4, 8, 16 i tako dalje. Sada ćemo pretvoriti sve ove brojeve u jednoznamenkasti broj. Ovaj posljednji jednoznamenkasti broj naziva se digitalni korijen broja. Ovdje možete vidjeti digitalne korijenje ovih brojeva. Promatrajte šta primjećujete. Da fali broj 3, 6 i 9. Možete također primijetiti da se uvijek ponavlja niz brojeva 1, 2, 4, 8, 7 i 5 i oni se ponavljaju sve u beskonačnost. Sada umjesto udvostručavanja brojeva podijelimo brojeve na pola, krenimo od jedinice. Kada izračunamo digitalni korijen ovih brojeva, iznenadit ćete se, dobit ćemo iste brojeve koji se ponavljaju u nedogled, ali isto izostaje 3, 6 i 9. U oba slučaja, udupljavanja ili upolovljavanja brojeva, dobijamo iste brojeve 1, 2, 4, 8, 7 i 5. U oba slučaja nedostaju brojevi 3, 6 i 9. Ali na šta ukazuje nedostajanje brojeva 3, 6 i 9? Na neki tajni kod Boga ili univerzuma. Prema nekim istraživačima brojevi 1, 2, 4, 8, 7 i 5 su brojevi treće dimenzije, naše dimenzije, dok su brojevi 3, 6 i 9 brojevi viših dimenzija. Šta će se dogoditi ako počnemo da uduplavamo brojeve počevši od broja 3 ili 6, ili da ih dijelimo upola? Počnimo sa uduplavanjem broja 3. Sada pronađimo digitalni korijen ovih brojeva. I šta primjećujete?
da se 3 i 6 ponavljaju u beskonačnost, dok su svi ostali iz prethodnog niza brojeva odsutni, kao što su 1, 2, 4, 8, 7 i 5. Znači, ovdje se ponavljaju brojevi 3 i 6 u beskonačnost, ali nam nedostaje devetka. Ok, još malo matematike. Ovaj put ćemo dijeliti brojeve na pola, počevši od broja 3. Izračunajemo digitalni korijen ovih brojeva. I šta dobijamo? 3 i 6 se ponavljaju u beskonačnost. Ali opet nedostaje 9. Znači, nebitno da li dijelimo brojeve na pola ili ih udupljavamo. Ako počnemo sa brojem 3, dobit ćemo uvijek 3 i 6 u beskonačnost. Broj 9 kontrolira brojeve 3 i 6, dok broj 3 kontrolira brojeve 1, 2 i 4, a broj 6 kontrolira brojeve 5, 7 i 8. Devetka je na vrhu, u potpunoj kontroli svih brojeva. A šta ćemo dobiti ako počnemo udvostručavati ili dijeliti na pola broj 9? Kao što vidite, iznenađujuće, dobijamo same devetke. A šta će se desiti ako dijelimo u pola, počevši od broja 9? Također isto, nevjerovatno, zar ne? Da li udvostručavanjem ili dijeljenjem u pola, mi uvijek dobijamo broj 9 i nikoji drugi broj se više ne pojavljuje? Nevjerovatno, zar ne? Sada dopustite da vam pokažem moć broja 9, kako je prisutan svuda u svemiru, pa kako čak i kontroliše prostor i vreme. Pa da krenemo. Pogledajte zbir kruga, jer znamo da je krug 360 stepeni. A sada podijelimo krug na pola, 180 stepeni, 1 i 8 su 9. Pa podijelimo ga opet na pola, 45 stepeni. Pa podijelimo ga opet na pola i uvijek dobijamo digitalni korijen 9. I tako u nedogled možemo dijeliti kompletan krug. Ali da li ovo samo važi za krug ili važi za ostala geometrijska tijela? Pogledajmo, ovdje imamo trokut. Znamo da zbir unutrašnjih uglova trokuta iznosi 180 stepeni. I opet digitalni korijen je 9. Pogledajmo pravougaonik, 360 stepeni zbir uglova. I opet digitalni korijen je 9. Sada imamo pentagon, kojemu je također digitalni korijen 9. I uvijek dobijamo broj 9 kao zlatni korijen u heksagonu, heptagonu i oktagonu također. Primijetili ste nevjerovatnu stvar. Kada smo više puta dijelili krug na pola, dostizali smo singularnost njegovog prostora, jer svaki put smo dobili broj 9, što znači da broj 9 slijedi prostor, sve do njegove singularnosti. Povećavanjem broja poligona, on se približava beskonačnosti i postaje krug. Jer sve se svodi na broj 9, to znači da broj 9 ide do beskonačnosti. Što znači da broj 9 je prisutan u singularnosti prostora do beskonačnosti prostora. Sada ću vam dati još nekoliko primjera koji će vas uvjeriti da broj 9 postoji na svim mjestima u svemiru. Brzina svjetlosti također iznosi digitalni korijen 9. Prečnik sunca, prečnik zemlje, prečnik mjeseca, broj planeta u našem sunčevom sistemu. Da li broj 9 ima bilo kakve veze sa vremenom? Da, naravno.
Pogledajte. Broj sekundi u jednom satu. Broj sekundi u jednom danu. Broj sekundi u jednoj sedmici. Broj sekundi u jednoj godini. Broj minuta u jednom danu. Broj minuta u jednoj sedmici. Broj minuta u jednoj godini i tako dalje. I dodatni primjer je da trudnoća traje 9 mjeseci. Što znači da je devetka prezentirana svuda u svemiru, u prostoru i u vremenu. Istraživači su otkrili da naša planeta Zemlja vibrira frekvencijom od 432 Hz, što je digitalni korijen 9. Sada ću vam otkriti kako devetka predstavlja sve i ništa. Pomnožite bilo koji broj sa nulom i uvijek ćete dobiti digitalni korijen nulu. Pomnožite taj isti broj sa devetkom i uvijek ćete dobiti digitalni korijen 9. Što znači da je devetka kraj svih brojeva i prezentirana je svuda u svemiru. Hvala vam na gledanju i čao do idućeg videa.